Prvo da se zahvalim rukovodstvu opštine Bar na pomoći i radovima koji su radili za rutačku naselje ovo, koje zbilja nama mnogo znači, jer uglavnom ovdje su mještani, a ovo je bila jedna od najgorih ulica vjerojatno u Sutomore, i drago mi je da su to ljudi iz opštine prepoznali i da su uložili sredstva koja nama eto mnogo znače. Prvo, mnogo mi je drago što tu možemo se politički razlikovati u raznim oblastima ili ovima, ali u svakom slučaju svako će prepoznati interes mjesta i svega onoga što se dobro čini, pa vjerojatno će i prepoznati i ovu investiciju i cijeniti u svakom slučaju. Druga stvar što sam htio kažem, mi je jako drago što danas imamo predsjednika mjesne zajednice koji je od prvoga dana počeo da rješava goruća pitanja, znači ne samo što je riješio ovo koje je najveće, nego i od škole Kekec koja je bila jedno, da ne kažem, najzapuštenije mjesto, što je on najprvo rješavao, pa onda sve ostalo, da bi eto, došli mi na red. Ja mislim da i u buduće će nastaviti, jer ja sam eto i među najstarijem ovdje, znam i prve predsjednike mjesnih zajednica koji su malo ulagali ili gotovo ništa u ova mjesta. I međutim, ljudi su ovdje upoznati i zaista zajedno sa ljudima iz opštine i rukovodstvom mjesne zajednice su mnogo zahvalni i ja se još jednom zahvaljujem.